je puštena zadužnica od strane jednog dobavljača, radi se o prvom plinarskom društvu prema gradskoj plinari Zagreb opskrbi i do kraja dana, jučer, je dugovanje koje je došlo, koje je bilo, znači, u obvezi je podmireno, tako da je već jutro deblokirana gradska plinara Zagreb opskrba. E sad, zašto je do toga došlo? Ja mislim da je riječ o nekorektnom potezu od strane PPD-a, s obzirom na dogovor koji još, mislim da je riječ o kršenju dogovora koji postoji između uprave holdinga i PPD-a, koji je u najmanju ruku još potvrđen u veljači ove godine, gdje je u prosjeku, koliko znam, kašnjenje od Gradske plinare Zagreb opskrbe unatoč gotovo pola milijarde kuna gubitka, a znamo kako je on nastao, ali podsjetit ću još jednom. Zašto je on nastao? On je nastao sa štetnim ugovorima koja je bivša uprava GPZ opskrbe potpisala odmah neposredno nakon promjene vlasti, a da o tome mi u vlasti nismo pojma imali. Znači, a taj ugovor štetni koji je potpisan sa dobavljačem, sa PPD-om, je upravo potpisan 7. lipnja. Znači, 4. lipnja prijom predaja vlasti u petak, sljedeći ponedjeljak 7. lipnja gradska stara uprava GPZ opskrbe mimo našeg znanja potpisao sa PPD-om ugovor gdje za poslovne korisnike definira varijabilnu cijenu, a da je prethodno sa poslovnim korisnicima zadnja 3 mjeseca tisućama njih ugovorila fiksnu cijenu. Kladeći se da će cijene plina past, a ne da nisu pale, nego su otišle u nebo. Tako nastaje gotovo pola milijarde kuna gubitka u Gradskoj plinari Zagreb opskrba, koju holding nosi cijelo ovo vrijeme, plaća sve obveze, nikom nije prekinuta isporuka plina, bez obzira na sve moguće situacije oko neplaćanja. Znači, uredno su se podmirivale obaveze, u prosjeku, koliko znam, je kašnjenje prema PPD-u moglo biti u prosjeku oko 15 dana i doista nije bilo nikakve potrebe za ovom aktiviranju ove zadužnice koja, kažem, riješena je unutar jednog dana.